godinu proslave 100. obljetnice, a Slavija u crveno-bijelih također tradicionalnim klubskim majicama. I obratite sada pozornost na sliku Poljuda, ona će reći više od bilo kakvih riječi. Tisuće i tisuće papirića i konfeta sa krova Poljudskog stadiona ide prema travnjaku. Tamo na onoj istočnoj strani ispisano je velikim slovima stotinu godina bezgranične ljubavi. Na ovoj strani gdje se nalazi Torcida, velikim slovima također Hajduk, jedno fenomenalno predstavljanje Torcide koja je simbol Hajduka, zaštitni znak, ponos ovoga kluba i grada. I mogu biti ljubomorni, moraju biti ljubomorni mnogi u nas, jer takvu energiju, takvu emociju gotovo da nema niti jedan klub na svijetu. Pozdravili su se kapetani i ovoga trenutka lopta ide prema centru. U Hajdukovoj momčadi na početku će biti Senija Dimičić, koji će odigrati 10 minuta i nakon toga prepustiti svoje mjesto mladom Tremotiću.